Mi nećemo danas moći, ja još manje mijenjajući mojega kolegu, proći kroz cijeli Lisabonski sporazum, ali mogu sada vama ovdje prezentirati nekoliko aspekata razloga zašto ja smatram, a mi kao druga smatramo da je on apsolutno neprihvatljiv. Jedan od važnih elemenata zašto je neprihvatljiv je gubitak državnog suvereniteta. Ovakav iskasapljen ustav kakav je danas donesen u Saboru, ponovo bez javne rasprave, ponovo prilagođen mogućnosti da se neke stvari odlučuju i izglasavaju bez naše volje, odnosno ne na način da mi damo puno tome podršku, još uvijek sadrži točku o nedjeljivosti i neprenosivosti suvereniteta. Lisabonski sporazum u puno točaka vrlo jasno oduzima suverenitet Hrvatskoj. Suverenitet Hrvatske ne mogu preskočiti Domovinski rat, nedavni rat, u kojem je poginulo 14.000 ljudi i 38.000 ljudi ranjeno. Negiranje ovoga što imamo danas je, trudim se ne upotrebljavati nekakve tako bombastične riječi, ali zaista zabijanje noža u leđa poginulim ljudima. Tako brzo, takvo drsko odricanje suvereniteta, ne znam da li je uopće li prostor i pamet. Nisam to mogao preskočiti, makar to nije ključni razlog ovoga skupa i razgovora o suverenitetu i Lisabonskom sporazumu. Evo, tu imam dva citata kratka sporazuma, uopće nisu dugački. U članku 3 stavku 2 Lisabonskog ugovora Europska unija se definira kao područje bez unutrašnjih granica. Područje bez unutrašnjih granica je područje u kojem država nema nikakvu kontrolu nad svojim gospodarstvom i nikakvu kontrolu nad useljavanjem i kretanjem stanovnika na svom području. Kontrolu preuzima neko drugi, taj dio suvereniteta predajemo birokratima i korporacijama, će kasnije kolega govoriti u čime je zapravo rukama taj cijela priča korporativna. I mi s gospodarske strane ne možemo odlučivati apsolutno stvarno o ničemu u smislu davanja prioriteta nekim granama, o našim interesima i stvarno o našoj osobnoj budućnosti. I prema članku 17b Lisabonskog ugovora pravo glasa će imati i biti kandidirani na izborima za Europski parlament te na lokalnim izborima u državama članicama gdje žive pod istim uvjetima kao državljani te zemlje. Tu sam, dakle, strani državljani će imati pravo. To je još jedan jasni gubitak suvereniteta, ali to je jedna ogromna prostor i mogućnost da se tih, kako ću govoriti o načinu preglasavanja, koliko ima? Pola milijarde Europa, pola milijarde stanovnika, prepoznavši ljepotu i prednosti ove zemlje koja ima veliki potencijal, nastani na ovom prostoru, ovdje lokalno kandidira, na lokalnim izborima određuju svoje lokalne planove, urbanističke, gospodarske i razne, i jednostavno putem svojih banaka, koje nude njima uvijek povoljniji kredit nego što će biti ovdje sve banke, to će opet će biti priča o bankama, ja? Moderiraju gospodarstvo za svoje potrebe. Ima puno primjera Španjolska, dakle, useljavanje umirovljenika, drugih kategorija građana koje ponovo interesno glasaju kako njima paše, pa i povijest Hrvatska ima takvih slučajeva u turističkim područjima kada se mijenja struktura stanovnika. Ima još jedna velika opasnost koja se čak tumači kao prednost. To je kad govorimo o slobodnom kretanju ljudi, radnika, imamo jednu veliku opasnost iseljavanja kvalitetne radne snage, odnosno pametnih, mladih i poduzetnih ljudi. Suverena država ima mogućnost ulaganja u svoj potencijal. Ljudski potencijal za razvoj svoje zemlje. U ovim uvjetima mi ćemo ući u jedan imperialistički status zemlje pod jednom imperialističkom čizmom. Sigurno danas se već provodi polako ta priča u kojoj se ne
omogućava kvalitetna i ne daje se dovoljno prostora razvoju kvalitetne obrazovanja. Ljudi se obrazuju prema uslužnim djelatnostima, praktično danas sutra da postanu uslužne djelatnosti nekim drugim vlasnicima na ovim prostorima. Ono pametno i ono kvalitetno, ljudi, vi ste gospodarstvenici, jedan dobar dio vas ovdje, i dobro znate koji je već u vašoj struci problem sa kvalitetnom radnom snagom, vrlo brzo će se iseliti odavdje, a useljavat će se onaj okvir radnih ljudi ili snage koje ovdje treba. To sigurno nije interes Hrvatske države. Interes nas, moje osobne budućnosti, budućnosti moje djece, vjerujem i vaše, je da se na ovom prostoru stvori dobra gospodarska klima, da oni kvalitetnim obrazovanjem ovdje kvalitetno mogu živjeti. Svjesni smo da Hrvatska, da ne možemo govoriti, mi imamo onaj, mislim, koliko imamo nezaposlenih, ogroman broj nezaposlenih ljudi, a sasvim smo svjesni da u trenutku kada bi sve potencijale iskoristili, da bi Hrvatska uopće mogla gospodarski egzistirati, nama fali radne snage. To je takva situacija. Umjesto da se danas razmišlja kako što bolje, što kvalificiranije ljude za početak iz iseljeništva dovući i dovesti u Hrvatsku i zaposliti Hrvate ovdje, današnja politika pokušaja stvaranja slike kako će se problem nezaposlenosti riješiti izvozom radne snage iz Hrvatske. Realnost je druga. Problem nezaposlenosti postoji u svim zemljama Europske unije, a ako postoji neki problem, da se ono što je kvalitetno će otići odavdje, a ostali naravno da neće naći radnih mjesta u zemljama u kojima nema ni danas dovoljno posla. Tamo negdje sredinom do kraja 90-ih se vodila malo u Hrvatskoj politika komunikacije sa iseljeništvom, bilo je ministarstvo, čini mi se, oformljeno i to je jako kratko trajalo i umjesto da se u tom smislu pokušava tražiti snaga, mi smo krenuli ovim služenskim putem prema Europskoj uniji i ulasku po njihovu kapu. Danas je ulazak u Europsku uniju jedina tema koju, ovi o kojima sam htio reći, malo prije rekao da ne bih htio govoriti, dakle to je jedini program koji se danas vodi. Kao da će ulazak u Europsku uniju riješiti sve probleme u Hrvatskoj. Neće riješiti niti jedan problem. Neće riješiti niti problem nijednoga našega duga, jednog ga niko neće oprostiti. Svi dugovi će biti naplaćeni, bit će naplaćeni prodajom državne imovine ili daljim pritezanjem nas ovdje koji smo zaduženi ili koji smo se zadužili na stranu ili nas se neko drugi zadužio ili smo sami uletili u tu klopku. Ali je činjenica da se rješenja ne dešavaju ulaskom u Europsku uniju. Jedini razlog, jedini način što će se promijeniti, da će ta financijska kontrola biti još veća. Kontrola je ogromna danas. Niko ne vodi brigu da od 10 najvećih banaka 9 je već u stranim rukama. Siguran sam da će Marko kasnije ponovo govoriti o tom problemu financija i ko ne drži svoj novčanik. To nije šala, ako se sjećate davno onda kada je Tuđman govorio o hrvatskoj lisnici. To nije stvarna priča o lisnici, to je stvar da kontroliraš sa svojom sudbinom, a ne da ti neko drugi nameće i da te neko drugi naplaćuje. Tu je istina. Ja?